govorili su o propisu obavljanja fiziološke potrebe u moru. Govorili su o pitanju lađa se raspala i ti ostaneš na jednoj dasci malo i sam. I dođe vrijeme namaza. Allahu ekber. Ruku u redu. Spustio si ti koljena na seđdu, a gdje ćeš sad činiti seđdu? Može li na more seđdu? Može li gdje? Seđda na more. Koliko će ljudi biti u takvoj situaciji? U 20 stoljeća možda trojica. Međutim, ni to nisu ostavili. Naravno, ova pitanja nisu od primarne važnosti, da se razumijemo. Jel imate danas ljudi, ima jedna bolest među ljudima, kažu, pričaš, kaže, to nisu prioriteti. Znači, treba pričati samo o čemu? O prioritetima. Sve što izlazi iz onoga što je rukn i farz i vađib strogi, sve mimo toga, to nisu prioriteti, jel tako? Jer kad gledaš sunnet u odnosu na vađib, to nije prioritet. Ovo je primarno, onda ovo sekundarno, ako bi tako smjeli kazati. Ne smije tako spomenuti propis kakav je. A naravno, o prioritetima se mora, znači, voditi računa. Međutim, propisi koje spominjali islamski učinjaci, ne smeta o njima pričati.